Dobrodošli se, drage dame i gospodo, u program Osječke televizije i još jednu emisiju TV Koktel. Dobra vam večer. Pretpostavljam da ste s nama već dugi dio dana i stoga se nadam da smo zapravo mi dobrodošli u vaše domove. Ekipa TV Koktela preporuča se za sljedećih 50-ak minuta, a kao zalog dobrome društvu imamo za vas jako puno zanimljivih tema. Četvrtak je dan u tjednu koji, osim što je zelen kada je u pitanju Osječka tržnica već dugo, dugo vremena, u zatvorenom zapravo donosi jednu kulturnu boju jer Muzej likovnih umjetnosti voli i običava otvarati izložbe četvrtkom u 19. To je samo prigoda da ju ekipa Osječke televizije i ekipa TV Koktela posjeti prije ostalih, jer smo iz vrlo jednostavnog razloga u 19. četvrtkom ovdje s vama, pa onda ne možemo, jer nismo svladali bilokaciju, biti na dva mjesta u isto vrijeme. Tako smo kolega Marko Čović i moja malenkost posjetili samo postavljanje izložbe koja će biti otvorena večeras u 19 sati. Riječ je o retrospektivnoj izložbi poznatog hrvatskog slikara Đure Sedera. Evo što smo zabilježili na mjestu događaja. Đuro Seder, veliko ime hrvatskog slikarstva i upravo s retrospektivom njegovih djela, Muzej likovnih umjetnosti završava 2015. godinu. Tako se zatvara krug jer je početkom godine otvorena izložba Julija Knifera, Sederovog antipoda. Možda čak i najznačajnije živuće slikarsko ime, između ostalog i zbog toga jer je spojio nespojivo, duhovno i nebesko, Božje i sveopće, ali našao je i sebe kao čovjeka, kao slikara i sve to, dakle, o čemu govorim, možemo konačno vidjeti i na ovoj izložbi. Mi smo imali puno ovakvih seansi, mudrovali smo, padale su velike riječi iz filozofije, teologije, te ništavilo, te filozofija egzistencijalistička, te duhovnost, te nebeska, dometi, sazvježđa, galaksije, gdje čovjek je, gdje je Bog, gdje čovjek nije, gdje Boga nema u čovjeku i u svemu. I dakle, od te, ako smo se dobro razumili, retorike koja nije bila bez pokrića, sada se nalazimo pred slikarstvom gdje je ta retorika očigledna. Velike riječi, starobiblijske teme, Krist, novozavjetne teme, sve je tu prevedeno na jednostavan i prost slikarski jezik, kome je slikar našao svoje mjesto u svojoj duhovnosti, u svojoj egzistenciji i u svome nazoru i vjeri u vjeru. Svojim slikama umjetnik je dokazao da je i u slikarstvu vjera dohvatljiva. Stvarajući, došao je do kraja poznatog, ali zavirio i u dimenziju više. Đuro Seder došao je do toga kraja. Njegova slika došla je do kraja. Vidjet ćete nekoliko slika crnih koje su pukle po sredini. Slika više nije imala kuda. On nije više imao kuda. I šta se sad desilo? Nećemo koristiti te opet velike riječi, vidilice, prosvjećenja, preobraženja. On je jednostavno tražio i našao, pritajio se, i to je nekoliko godina trajalo, dok nije našao sebe i dom svojih uvjerenja, svoje duhovnosti u slici. I tako smo dobili, a ova izložba je tako i koncipirana, na dva velika dijela. Što se dakle desilo kad se došlo do kraja, kad je slika pukla, kad crno više nije moglo biti crnje, kad se slika raspala. I onda se pojavio, kako se jedna slika zove, ecce homo.
Kaže, odjedanput sam naslikao Krista. To ga je odvelo na još jedno putovanje na kojem je tražio ljudsko. Svoje ljudsko je prepoznao u svom autoportretu. Skromni, mali slikar u dnu platna sa bradom gleda nas, mi gledamo njega. I vidite, to je to premoštenje, taj jedan luk. Od velikog ništa došlo je do velikog sve. A šta je sve? Nebesko, božansko, duhovno, unutrašnji mir, unutrašnji nemir. Dolazimo do one famozne, toliko jednostavne, a toliko važne, samo onaj koji je došao i dosegnuo ono veliko ništa, taj ima pravo na slobodu da ima sve. Kad se promatrač udubi u Sederove slike, spoznaće malog čovjeka, uvjeren je Kusik. Šta ima manje nego biti slikar i kad taj slikar stane pred platno i slika svoje malo ja u jednom velikom, duhovnom, bogatom prostranstvu zvijezda, galaksija i sve već kako to ide usta. Eto, to vam je mala priča o velikom slikaru koji je tražio i našao sebe iza velikog ništa. Ova izložba nudi pregled cjelokupnog opusa Đure Sedera. Vidjet ćete ovo što sam govorio, crne, crne, crne slike, dokle crnog, dokle kraj tome ništavilo u tome. I onda će doći do preobrazbe, pojavit će se lik. Sad vam govorim onako kako da gledate izložbu da bi mogli dokučiti ovo o čemu govorim. Dakle, iz tog velikog ništa došlo se do čovjeka, do Krista, do prizora jednog lika. I u ovom središnjem prostoru apostrofirao sam tu sakralnu. To nije prigodničarski, nema to veze sa ovim blagdanima, ali se uklapa. I onda izlazimo iz tog nebeskog, božanskog i eto nas u sobi gdje se pojavio slikar, njegovi autoportreti, on za platnom, iza platna, ispod štafelaja. Vidjet ćete, ima jedna čudesna slika, autoportret pred portretom. Slikar je naslikao sebe ispred slike koju mi vidimo kao cjelina. Sve to imate priliku razgledati do polovice veljače iduće godine. Evo, čuli ste dakle, izložbu Đure Sedera možete pogledati do sredine veljače 2016. godine, onako zvuči da je to jako, jako dugo vremena i da imate vremena, no kažu ljubitelji likovne umjetnosti da je zapravo izložbu ne samo ovu, nego općenito bilo koju kada je slikarstvo u pitanju potrebno pogledati možda i dva ili tri puta da bi taj cijeli opus nekako primijetili iz više kutova i zapravo shvatili možda nešto što na prvo gledanje i nije baš odmah bilo uočljivo. Ono što je odmah uočljivo na prvu, prije dvije godine, ako se ne varam, ili godinu dana, ako su išla dva u jednoj godini, je bio ReArt festival, nešto što mene uistinu onako veseli, jer je to festival kreativnosti u našem gradu. Božićni nam slijedi ovoga vikenda, odnosno počevši od sutra, dakle trajeće dva dana u Arheološkom muzeju ili, da budemo službeni, zgradi glavne straže u našoj Osječkoj tvrđi. Sa mnom u društvu je draga kolegica, možemo sad već s obzirom na intenzitet komunikacije reći i prijateljica, nadam se da nećeš zamiriti. Neću. Darija Gabrić, lijepi pozdrav, dobrodošla. Hvala tebi i pozdrav svim gledateljima. Kako si? Evo, sjajno. Malo pod adrenalinom zbog sutra, no sve u svemu jako dobro. Pripreme zapravo kreću sad već su u završnoj fazi, odnosno, kako si mi rekla, počelo je unošenje
stvari, namještaja i scenografije u muzej Da, sve je unutra i sada samo to trebaju naše drage umjetnice iskoordinirati da to bude sve na svom mjestu, ali vjerujem da će sutra ujutro biti sve spremno. Izvrsno. Ovo je treći Reat festival. Gledajući malo po programu, čini mi se vrlo, vrlo raskošan. Pa trudili smo se da bude bogatiji nego prije godinu dana kada smo počeli s Reart pričom i samim time što traje dva dana i što nudi dvije kreativne radionice koje će se događati i sutra i u subotu, uz glazbeni program, uz ugostiteljski dio i ples, mislim da će biti, to jest uvjerena sam da je bogatiji od svih prijašnjih. Koliko sudionika ima ove godine i što će se to zapravo nuditi posjetiteljima? Posjetitelji će imati priliku pogledati štandove 23 izlagača, s time da neke od njih su imali priliku vidjeti na prošlim festivalima, a neki nam se predstavljaju prvi put i što je jako zanimljivo, nisu svi iz Osijeka, čak nisu svi ni iz naše županije, već su se prijavili i šire, što nam je jako drago. Izvrsno. Da, i imat će priliku uživati u glazbi duo iz Zagreba na ukulelama imena Nebesmrtnici, te otvorenom pozivu za sve glazbenike za glazbeni jam session koji će se također odvijati sutra i preksutra u Arheološkom muzeju. Koje su zapravo posebnosti tog jam sessiona? Što bi to bilo za one koji to možda prvi put čuju? Pa to je jednostavno, znači kada vidite da netko svira i vam, vi ste isto glazbenik ili mislite da znate pratiti neki ritam, posjetitelji će imati priliku uzeti neki instrument koji će im biti ponuđen i zasvirati s našim glazbenicima. A slobodno. Odakle nam sve stižu? Dakle, ovi koji ne stižu iz naše županije? Pa mislim da imamo prijavljenih iz Zagreba nekoliko i iz Slavonskog Broda. A isto tako prijavilo ih se dosta iz područja Rijeke, ali ne želim sad sve otkrivati. Šarolika je ekipa i zanimljivi su jako. Neka, što je ono što možda možemo očekivati od tih nekih rukotvorina koje će se pronaći tamo? Jer upravo po tome, oprosti, je Reart i poseban. Pa na jednom mjestu će se moći pronaći što šta. Znači od akademskih radova, raznih grafika do nekakvih, ne znam, stikera, što je posebno zanimljivo za ovu publiku koja voli street art, umjetnost. Također su ovdje i prirodna kozmetika, razni sapuni, ali i mnoge druge kreativne stvari koje će, vjerujem, većini zapesti za oko kao neki idealan božićni poklon. Sjećamo se, najavljivali smo Reart i onaj travanjski. Dakle, ove godine u travnju je bio da. Također kod školjke. To je jedan prostor koji je, rekao bih, kao stvoren za ovu vrstu festivala. Sada ste unutra. Kolika je razlika možda organizirati ovakav tip festivala na otvorenom i u zatvorenom prostoru? Pa velika je razlika, no drugačija je tema. Proljetni je nudio priču Zemlje čudesa i onda smo se trudili to stvoriti i oživjeti park na jedan takav način. Zatvoreni dio je skučeniji prostor i imamo veliku privilegiju što imamo sjajne umjetnice i znalkinje u koordiniranju prostora, tako da na njima je najveći, nazvala bih, teret stvaranja cijelog tog ambijenta. Udruga Plantaža, u ime koje dolaziš i ti, je samo jedna od organizatora ovog festivala. Organizatori smo mi, Udruga Plantaža je organizator Reart festivala, no trebamo se zahvaliti pokroviteljima bez kojih to ne bi bilo moguće. Muzeju Slavonije, gradu Osijeku,
prijateljima iz kluba Exit čaju Agristar koji ćemo dijeliti svim našim posjetiteljima sutra i preksutra, te mnogim drugima koji nas naravno podržavaju. I jedan after party također. After party bez toga je bez toga ne ide. After party u subotu u klubu Exit. Bez toga nikako ne ide. Posjetitelji su također pozvani, pretpostavljam. Svi su pozvani. Recimo one terminske odrednice, kada, tko, gdje? Znači, početak je sutra u 10 ujutro i traje do 20. U subotu program traje, završava festival u 16 sati. U petak, odnosno sutra, od 16 do 18 sati su dvije radionice. Jedna je za djecu i jedna je za odrasle. Što će se trenirati? Pa djeca će naučiti kreativnost treniram. Djeca će naučiti kako izraditi božićne ukrase od materijala koji bi vjerovatno bacili, a odrasli će izrađivati čestitke za Božić jednom zanimljivom tehnikom, odnosno kartotiskom. I sve te čestitke ćemo dijeliti 22.12. građanima grada Osijeka. Sjajno. I jučer si mi najavila nešto jako zanimljivo, pa bih volio barem tri rečenice o tome. Plantaža će organizirati nešto i na trgu Ante Starčevića. Vrlo zanimljivo i slasno. Dakle, pazite sad. Da, riječ je o knedl satu, odnosno promicanju knedla sa šljivama kao jednog mogućeg gastro brenda grada Osijeka koji je nekako posebno karakterističan za grad Osijek zato što su kuharice Zvonjavu u 11 sati i petkom u 11 sati protumačile kako je to posljednje vrijeme da se knedle stave u vodu kako bi bile na vrijeme gotove, a zapravo je sve to krenulo, odnosno ta Zvonjava je označila posljednjeg turskog vojnika koji je izašao iz grada Osijeka. Tako da, da, pripremamo i knedl sat, pripremamo i radionice na trgu i eto, jedna godina će biti onda iza nas. To je također sutra ili? To će se sve odvijati od 22. prosinca, od utorka. Od utorka 22. Da. Prosinca. Preporučam se za predvodnika kolone koji će nositi transparenta gdje će pisati knedla sa šljivama, hvala lijepa. Dakle, to je nešto što je meni jako onako srcu drago i još kad bih sad pričao o svim onim dodacima koje ja volim staviti gore kako bi ona postala još šarmantnija i kompletna u svakom slučaju, ne bi bilo dobro jer još treba odraditi emisiju do kraja, a mogli bismo zakrizirati u nekom trenutku. Darija, draga, hvala lijepa na gostovanju u našem programu. Neka sve što se Rearta tiče prođe baš onako kako ste zamislili i vidimo se prvom sljedećom zgodom jer vjerujem da nećete čekati puni godinu dana do sljedećeg festivala. Naravno da ne, već krećemo sa Reartom u proljeće. Tako to rade pravi organizatori koji sa srcem i prepunim ruksakom kreativnosti u samim sebi zapravo promišljaju kulturu i na neki način ne čase niti časa, nego kreću u organizaciju sljedećeg događaja čim završi onaj prethodni. Mi idemo dalje. Evo nas u nastavku TV Koktela, izmješteni prostor, izmješteni studio, ali onaj improvizirani studio u kojem se uvijek osjećamo dobro. Ured zamjenika gradonačelnika gospodina Vladimira Hama bit će nam odredište sljedećih minuta, jer ćemo se naime, kako to obično biva zadnjih mjeseci kad smo u njegovom društvu, igrati brojki i slova. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vama, dobrodošli evo u izmješteni studio. Hvala što ste nas primili. Dapače, uvijek mi je zadovoljstvo. Igra brojki i slova naravno odnosi se na EPK 2020, temu o kojoj volimo pričati u našem programu i o kojoj treba pričati u našem gradu, jer naime neki se rokovi bliže, pa smo odlučili provjeriti gdje smo sada.
Pa je, rokovi se bliže, ali lijepo smo još uvijek u terminskom planu, dakle zadovoljni smo s tim kako teku radovi na izradi onog finalnog beatbooka, dakle našeg elaborata o kandidaturi Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture 2020. U konstantnom smo kontaktu s našim kolegama iz Dubrovnika, Rijeke i Pule, koji su evo s nama u tom finalnom krugu za 2020. Ali u kontaktu smo i s kolegama u Irskoj koji su u drugom krugu, jer u Irskoj je u prvom krugu ispao samo glavni grad, Dublin, dakle koji ne nastavlja utrku, ali i s njima smo da pače u nekakvoj suradnji, s obzirom na evo tu u zadnjih godina popularnu emigraciju Osječana u Dublin. Svakako smo i to vidjeli kao jednu priliku kulturnog mosta prema gradu, gdje je nažalost sve više mladih Osječana, ali vjerujem da će taj most možda neke i vratiti. Kada govorimo o samom konkretnom, dakle, periodu približavanja EPK-u, u kojoj smo sada fazi? Pa sada se trenutno, dakle nakon što je onaj prvi beatbook koji nas je doveo u finalni krug dobio svoju evaluaciju još, dakle ljetos, mi smo proveli u stvari jesen radeći na onim izmjenama koje su bile preporučene od strane komisije. Dakle, oni su nam rekli što je to što treba možda malo pobliže objasniti, neke stvari koje možda nisu sasvim im sjele. Bilo je onih stvari koje su im se jako svidjeli i za koje smatraju da treba proširiti, možda više naglasiti. I iskreno time smo se evo bavili zadnjih mjeseci. Ono što sada radimo je stvaranje partnerstava sa kulturnim ustanovama, udrugama i pojedincima po Europi koje ugrađujemo u naš program za 2020. Jer ono što su kao preporuku dobila sva četiri grada finalista je bilo da treba pojačati europsku dimenziju. Europska dimenzija svakako se ocrtava u programu same Europske prijestolnice kulture, u onome što će se izvoditi u našem gradu tijekom 2020. godine, i tu je važno u kulturi ponuditi nešto novo. Dakle, kulturu koja postoji u našem gradu treba inovirati, treba ju promrdati, treba ju začiniti nekim novim elementima. I mi smo, što poučeni iskustvima prijašnjih europskih prijestolnica kulture, što u komunikaciji s ljudima koji se još uvijek pripremaju za to, dakle 2016. 2017. dakle kolege koji to u europskim gradovima tek pripremaju svoju godinu, a već su dobili titule Europske prijestolnice kulture. Dakle, jedan dio njihovih koncepata i mi prihvaćamo kao vrlo zgodne i inovativne, i stvaramo dakle program koji će doista građanima Osijeka prikazati što je to europska kultura. Dakle, ne samo predstaviti im kulture europskih naroda i ono što se radi, ne znam, po drugim europskim zemljama, nego doista na neki način dočarati Osječanima i svim gostima što je to europska naša zajednička kultura. Dakle, što mi to svi zajedno ne samo baštinimo, nego stvaramo za budućnost. Dakle, nešto što je u isto vrijeme utemeljeno na nekoj tradiciji, a da pače ima i svoju nekakvu budućnost koju opet svi europski narodi gradimo zajedno. Dakle, to je ono što, na što se fokusiramo sada trenutno. Dakle, slažemo taj program koji neće u ovoj fazi kada predamo beatbook 10. veljače biti ono tog i tog datuma, u toliko sati se održava to i to, izvode ovi i ovi ljudi, nego dakle i dalje se zadržavamo na nekakvim, da tako lijepo hrvatski to kažemo, highlightima programa, dakle nekakvim nositeljima tog programa koji će dakle dati komisiji dojam što smo mi to željeli napraviti, što želimo postići našim programom, a svi oni detalji će se popunjavati u fazi nakon toga. Dakle, to je nešto što svakako ostaje tijekom sljedećih godina nakon što titulu dobijemo, ne ako, nego nakon što ju dobijemo, gdje ćemo razrađivati u detalje, dakle ugovarati ta partnerstva, ugovarati razno razne nastupe, gdje će se ta cijela stvar formalizirati. Dakle, za sada to je jedan veliki popis želja, ali koji mora biti utemeljen ne samo na našim željama, nego i na željama ljudi s kojima ćemo surađivati da doista s nama i rade.
Ono što je bitno za naglasiti, ako sam dobro upućen, ove manifestacije koje će dakle biti i nominalno nabrojane u programu, ne mogu biti ove manifestacije koje već sada imamo prilike vidjeti u našem gradu. Tako je, dakle sve stvari koje mi u gradu sada radimo i koje grad kao gradska uprava kroz proračun podupire, ne mogu biti to što je program. Dakle, naša predivna Zemlja bez granica, Pannonian Challenge, brojni drugi festivali i manifestacije koje se održavaju u našem gradu, nama služe u stvari samo kao dokaz da smo mi tako što u stanju napraviti i da imamo i ljudske kapacitete, da imamo volje, da imamo publike, da bi cijeli projekt bio uspješan za ovo što planiramo raditi. Ali za sve to što dolazi u budućnosti moramo biti inovativni, dakle moramo stvoriti nešto novo, jer Europska prijestolnica kulture kao najveći kulturni projekt na planeti ima za cilj potaknuti razvitak određenih stvari, dakle da se kroz kulturu i kroz te razne nove suradnje naprosto dogode nekakve nove stvari. Ako mi samo za 20, 30, 50% povećamo program onoga što već postoji, to nije to. To se može napraviti i sa nešto malo više novaca. I bez EPK. Ma i bez Europske prijestolnice kulture. Ali ono što je važno u cijeloj priči, to bi volio da i naši sugrađani znaju, da dakle, veliki dio tih stvari koje mi planiramo za Europsku prijestolnicu kulture, dogodit će se u našem gradu, ponio Osijek tu titulu ili ne. Dakle, ja sam uvjeren da ćemo mi biti Europska prijestolnica kulture. Ali ukoliko se nekim slučajem to i ne dogodi, sve to što smo mi zaplanirali će se doista u našem gradu i dogoditi, možda ne u toj jednoj godini, možda ćemo neke stvari dapače početi ranije raditi, pa ćemo to razvući na 2017, 18, 19, pa i onda 20 i dalje, dakle financirajući to ne samo iz europskih nego i svojih sredstava. Tako da sve te divne stvari koje se imaju dogoditi, dogodit će se svakako i ja vjerujem, a poučeni iskustvima gradova koji su bili kandidati, a nisu na kraju postali Europske prijestolnice kulture, već i ovaj dio sudjelovanja u tome je jako važan, jer potaknete na razmišljanje. Mi već, dakle, mjesecima, usudim se reći godinama, jer smo cijelu priču započeli još 2013. dakle, sad smo već na kraju 2015. Promišljamo tu kulturu dubinski jako dugo i doista mislim da su se brojne stvari već u našem gradu dogodile. Mnoge institucije surađuju, a da to prije nisu osjetile potrebu. Dakle, to je ono što je lijepo vidjeti, jednu sinergiju na kulturnoj sceni Osijeka, da možemo raditi zajedno sjajne stvari, da se u krajnjoj liniji stvorila jedna kritična masa ljudi koji žele biti konzumenti kulture. Meni je jako drago da naš i odjel za kulturologiju i naš umjetnička akademija koji sudjeluju u ovom projektu sa svojim idejama, svojim sugestijama, da su dakle stvorili doista i ne samo velik broj izvođača i menadžera koji upravljaju tim procesima u našem gradu, nego su doista stvorili i publike. Dakle, mene je oduševio i početak naše koncertne sezone grada, dakle ovih muzejskih glazbenih srijeda koje se svaki tjedan održavaju, ali i primjerice, evo, prije nekoliko tjedana i memorijala Darko Lukić, dakle da mi naprosto vapimo za dovoljno velikim prostorom za prihvat tolikog broja publike za nešto što je iskreno u našem gradu jako dugo bilo marginalno. Dakle, koncerti klasične glazbe su nešto što ima svoju odabranu publiku od 100 do 200 ljudi u Osijeku i tu je plafon. Sad smo došli do toga da imamo 300 ljudi u dvorani i da imamo još 100 pred vratima koji nemaju gdje sjesti. Dakle, to je ono što želimo ovom gradu, da doista diše tu kulturu. Zato opet dođemo do onoga da je naša kandidatura za Europsku prijestolnicu kulture u znaku kisika. Dakle, O2, pa onda još jednom 020. Dakle, O2 kao kisik, jer smatramo da je kisik kultura ovoga grada. A da Osijek kao ona os cijele priče je doista jedna os mlade generacije. Jer kod nas generacija koja stasava, a dijelom je već i stasala, je doista nositelj svega toga lijepoga što se u našem gradu događa.
Ono što je svakako dobro i vjerujem našim gledateljima poticajno je upravo ovo da neće ostati zakinuti kako god to finale završilo za naš grad, ali ono za što vi ne biste trebali ostati zakinuti kao organizacijski odbor jest prijedlozi upravo naših sugrađana. Je, naravno, mi smo sada trenutno evo, u komunikaciji sa našim kulturnim ustanovama. Dakle, to je nekakva baza od koje smo krenuli nakon što smo unutar tima postavili nekakve programske krugove i stupove koji nose taj program. Sada uklapamo programe institucija sa njihovim inozemnim partnerima u program, a dolazimo polako i do te faze da ćemo, dakle, svu zainteresiranu javnost prihvatiti kao predlagatelje programa. To će trajati, dakle, i nakon što dobijemo titulu će taj proces trajati jer on je podložan promjenama. Dakle, normalna je stvar da mi sada 2015. ne možemo točno predvidjeti što će 2020. biti potrebno napraviti. Mi znamo što načelno treba i koja je želja i koja je nekakva misao vodilja cijelog projekta. Znači, fleksibilni jesu. Mora se ostati fleksibilan, dakle tu puno izbora nemamo, ali ono što je važno, između ostalog, je i ta suradnja sa drugim gradovima finalistima. Jer ono što će osigurati nekakvu opstojnost toga i održivost programa, bez obzira tko bio prijestolnica kulture u Hrvatskoj 2020. Jeste ona činjenica da mi surađujemo. Osobito bi ja tu istaknuo Dubrovnik, s kojim nas veže jako puno toga, iako smo geografski zbilja daleko i nije lako dospjeti od Osijeka do Dubrovnika ni cestom, a kamoli kako drugačije, znamo, ti letovi su prerijetki samo u ljetnim mjesecima. Ali svejedno, surađujemo već jako dugo s kolegama iz Dubrovnika i predvidjeli smo kako u našem programskom dijelu, pa tako i u financijskom dijelu, da tko god od nas ponio titulu Prijestolnice kulture 2020. onaj drugi grad uključuje se u taj program gotovo ravnopravno. Dakle, ne u potpunosti, naravno, jedan grad je Prijestolnica kulture, ali onaj drugi grad surađuje, dakle, i u programima, i u kreiranju tih programa, i u stvaranju te europske dimenzije, pa čak i u onom praktičnom dijelu već smo počeli dogovarati nekakav zračni most između Osijeka i Dubrovnika za 2020. Ja sam siguran da će se to dogoditi puno ranije, jer naprosto naša zračna luka radi sjajan posao, a i Dubrovačka prednjači u Hrvatskoj po tom pitanju. Tako da mislim da nam je ljepota te priče Europske prijestolnice kulture 2020. doista osigurana. U svakom slučaju, to je ono što će nas veseliti. Spomenuli ste datum 10. veljače, kada, dakle, se predaje ovaj dio Bitbooka, recimo to tako, a koji su daljni datumi, kada naši gledatelji mogu zaokružiti kao onaj datum kad ćemo doznati ovu sretnu vijest, a mi u programu vjerojatno imati breaking news. Da, tome se veselimo jer to smo u krajnjoj liniji u prvom krugu imali tako dogovoreno da iskreno prvi broj telefona koji sam ja okrenuo nakon što je obznanjena vijest o tome da Osijek ulazi u finale natječaja za Europsku prijestolnicu kulture nije bio ni moj gradonačelnik, ni moja mama, ni žena. Dakle, prvo sam nazvao direktoricu Osječke televizije i njoj rekao da to je to, brzo javljajte ljudima, jel? Sljedeći važan datum nakon 10. veljače, kada trebamo predati papire, je 23. ožujka, kada će Osijek svoju kandidaturu predstaviti panelu nezavisnih stručnjaka, koji će u tih mjesec dana prije pročitati, dakle, našu kandidaturu u onom pisanom obliku od 100 stranica i koji će do tada već razmisliti dobrano o tome. Ono što mi trebamo 23. ožujka 2016. napraviti, ih doista srcem uvjeriti da to što smo mi pretočili u 100 stranica teksta je nešto što mi svi živimo i nešto što doista imamo svim srcem namjeru napraviti. A u tjednu prije toga, dakle, između 16. i 23. ožujka
ožujka će dio tog panela nezavisnih stručnjaka, dakle dio te komisije koja o tome odlučuje, posjetiti Osijek. Dakle, da vide taj isti Bitbook na terenu, dakle da vide tu infrastrukturu koju smo mi naveli, a koju imamo ili planiramo raditi, i naravno da se uvjere da doista grad diše tu priču. Mi ćemo se pobrinuti da naši sugrađani do tog 16. ožujka doista svi budu upoznati dobro sa tom idejom i da svi se na neki način sužive, jer ja teško mogu povjerovati u to da bi bilo nekoga u gradu tko je protiv toga. Dakle, ko ne želi da Osijek bude europska prijestolnica kulture. Dakle, svi smo mi željeli i zlatni cvijet Europe, u redu, osvojili smo broncu i s tim smo sretni. Ja mislim da naš grad doista zaslužuje i više od toga, da je i zelen, i divan, i krasan, i uređen. Danas više nego ikad, sasvim sigurno. Ali želja nam je da doista svi u našem gradu, pa i okolici, žive tu ideju europske prijestolnice kulture, jer mislim da ona doista prilika svima nama za veliku promjenu. Čuli ste našeg zamjenika gradonačelnika, njegov optimizam i njegova pozitivna energija koju ulaže u projekte Europske prijestolnice kulture jednostavno osvaje na prvu i nismo mogli, kolega Marko Čović i ja, iz njegova ureda poći nenasmišljeni, jer nas je opet uspio još više osnažiti u onoj želji zapravo i vjerovanju da će upravo naš grad biti Europska prijestolnica kulture te 2020. godine. U razgovoru je spomenuto i to da će se javnost moći uključiti sa svojim prijedlozima na razne načine, a ovoga se tjedna već nešto slično dogodilo. Predstavljanje projekta Europske prijestolnice kulture 2020. godine održan je u studentskim prostorima Odjela za kulturologiju Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera. Detalje ima kolegica Karmela Bebek. Prolaskom u drugi selekcijski krug kandidature za Europsku prijestolnicu kulture, Osijek je dobio prigodu doraditi svoje aplikacijske dokumente, kojima i kroz sudjelovanje građana želi u ovoj fazi definirati obrise programa 2020. Sada radimo na programu za Europsku prijestolnicu kulture 2020. i sada nam treba i povratna informacija od naših sugrađana. Smatramo da studenti našeg odjela za kulturologiju su vjerojatno jedna od najzainteresiranijih javnosti, jer u krajnjoj liniji mnogima od njih će činjenica da bi Osijek mogao postati prijestolnicom kulture biti karijerno važna stvar. I vjerujem da ćemo upravo u komunikaciji s njima iznjedriti jako puno kvalitetnih primjera, kvalitetnih programa koje ćemo uvrstiti u finalni program Osijeka 2020. Studenti Odjela za kulturologiju su bili prvi od ciljnih skupina, no mišljenje i suradnja na programu tražit će se od šarolike klijentele. Idemo i raditi s osnovnoškolcima, idemo raditi i sa vrtićarcima i njihovim roditeljima, idemo raditi s našim umirovljenicima. Dakle, puno je tu skupina koje smo postavili kao nekakve ciljane skupine u samoj kandidaturi i od kojih, dakle, tražimo povratnu informaciju. Ne samo da stvaramo programe za njih, nego stvaramo programe s njima. I to je bit cijele priče, dakle, uključenost građana u cijeli projekt. I dok dubrovački tim projektom Europske prijestolnice kulture pokušava redefinirati grad obilježen kulturom turizma u grad integracije kulture i kreativnosti, u Osijeku žele privući turiste, međunarodnu publiku i približiti umjetnost u regionalnom pristupu. Znamo da je naša prednost u ovom trenutku je taj dio koji se odnosi na regionalni pristup i na sam naš geografski položaj kakav je i kulturni krug koji smo pripadali tijekom svoje povijesti, kojem neki način i danas pripadamo, na kojeg se nadovezujemo. Znači, na temelju tog regionalnog koncepta i povezivanja sa gradovima koji budu zainteresirani za suradnju s nama, mislim da je to ono što možemo postići. Slično nešto radi Istra, to je Pula sa Istrom, ali u smislu same regije daleko je to zatvoreniji krug nego ono na što mi možemo u ovom trenutku računati kroz ovu mrežu što gradova prijatelja, što nekih novih partnerstava. Vremena još poprilično ima za ovaj dio posla koji se treba odraditi, iako naravno uvijek bismo željeli još. Krajnji rok za predaju je u veljači, ona prezentacija u ožujku, i mislim da u tom vremenu do veljače ćemo upravo u komunikaciji s raznim skupinama, ovo je tek jedna od javnijih prezentacija, iznjedriti puno toga kvalitetnog što će postati dijelom naše kandidature.
U ovoj fazi natječaja svi gradovi koji se natječu podjednako su odmaknuli, no za razliku od primjerice Rijeke ili Zagreba, gdje angažiraju vanjske suradnike, u Osijeku to radi isključivo uska ekipa Osječana. Vrijeme je za knjigu, kao što vidite u našoj emisiji. To je onaj dio emisije koji mi je uvijek nekako posebno dragi, jer mislim da ga na neki način najreprezentativnije možete iskoristiti u onom slučaju da odete u knjižnicu i potražite knjigu i onda si zapravo stvorite tu jednu posebnu atmosferu čitanja gdje ćete se opustiti i uživati uz, nadam se, vama kvalitetno i zanimljivo štivo koje vam mi preporučimo, a to možda u ovim zimskim mjesecima podrazumijeva i neki topli napitak, neku toplu dekicu ispod koje ćete se zavući i zapravo uživati u stranicama i stranicama nekada napetijih, nekada manje napetih, ali u svakom slučaju kvalitetno ispisanih stranica knjige. Za ovu sam gotovo siguran da će vam ugrijati srce, pogotovo ako ju budete čitali svojim najmlađima, jer naime riječ je o knjizi za djecu Zabundane priče mog cijenjenog kolege spikera Hrvatskog radija Tomislava Barana, kojeg srdačno pozdravljam u programu Osječke televizije ovoga puta putem telefona. Tomislave, dobra večer, dobrodošli. Dobro večer, Saša, vama i vašim gledateljima. Hvala što ste me ugostili. Kako ste nam? Evo lijepo, završila mi je šihta, napričao se, nagovorio se, načitao se. Imam još snage za Osječku televiziju. Odlično, to nam je drago. Hvala vam lijepa na vremenu koje ste odvojili za nas. Vi inače čitate, to vam je, da tako kažem, radni folklor, puno govorite, ali ste odlučili i svoje misli zapisati u jednu od knjiga koju ste do sada objavili, Zabundane priče, koja je mene osvojila, moram priznati, na prvu. Kako je nastala? Na kojim idejama i temeljima? Pa ta ideja, dakle knjige su i uopće ideja o mom pisanju je nastala iz srca za jedno malo srce. Za moju djevojčicu koja sad ima 12 godina, to je moja kći Ana, koja je uvijek u šali, volim reći da je slabo jela, ali je zato strašno gutala razno razne priče. I bila je dakle nezasitna pričanja i bavljenja njome. I to je bilo priče za pojesti, priče za ići spavati, priče za šetnju, priče za auto. Čak smo pričali i plivajući. I ja bi, kao što sam sad rekao, radeći po nekoliko sati grlom, glasnicama, došao bi doma umoran, iznemogao, glasovno, vokalno opterećen. I ona bi me na vratima dočekala, tata, plica i plicu. Ja bih pričao, normalno bilo bi mi žao ne pružiti joj takav užitak. Ali to su svaki put bile nove priče, kažemo, u 15. varijanti moja crvenkapica više nije plaćala, više nije nosila voće i kolače baki, nego je plaćala struju. Odlično. Ja bi završio. I ona moderne. Tako je. I kažem, svaka moja nova priča je u njoj budila njen pričo slušalački žar. Ja sam počeo izmišljati priče. I rezultat toga izmišljanja je 6 knjiga s po 12, dakle 6 zbirki s po 12 priča, jednako toliko pjesama koje prate, svaka priča ima svoju pjesmu. Izvrsno, ove Zabundane nekako sugeriraju da ih valja čitati zimi, jesu li možda nastale zimi? Tako je, jesu, nastale su zimi, a inspirirane su zimom, nadahnute su zimskim radostima o životinjama, biljkama, predmetima i zimskim pojavama. Imam ja i opaljene, to su ljetne, ali te su zaista opaljene, te su i humorističnije i onako malo su i baš onako su za nasmijati sve. Odlično, voljeli bismo doći u posjed i tih da vidimo koja je, recimo, razlika između Zabundanih i ovih nastalih u ljetnome periodu. Ali ono što je zanimljivo, ako dobro pamtim, gledajući vaš datum rođenja, onda ste kasno jesenje dijete, da tako kažem. Jesam, da, početak studenoga. A početak studenoga ima isti dan rođena kada i moja mama, evo to je poveznica.
koja nas spaja, ali u svakom slučaju možda i to razlog što prva zabundana priča zapravo nosi upravo jesenji obris. Da, to je o malom Kestenčiću Bruni koji je htio izbjeći svoju sudbinu i na kraju je izbjegao, bio je mudar i snalažljiv, sretan i spretan. O detaljima u knjizi. Naravno, već sam vam rekao u jednom od naših razgovora da je priča koja mi je zaista onako iskočila od ostalih po dragosti, iako su apsolutno sve na jednoj razini kvalitete i drže čitatelja zainteresiranim koliko god godina imali oni koji uzmu knjigu u ruke, ali priča Ljubav da se smrzneš je nešto apsolutno, apsolutno krasno. E, hvala vam lijepa. Tu priču su mnogi namirisali i ocijenili takvom. Ja zaista vjerujem da je pred njom zanimljiv medijski život. Naime, neke priče moje iz prethodne knjige Šumaste priče, dvije su priče snimljene u formatu radijske igre za djecu Priča za laku noć, to je glasoviti dječji program Hrvatskog radija. Jedna od tih priča je snimljena i za televizijski format Prst priča, koja ide baš ovih dana na drugom programu HTV-a. Za toga Artura Medu već su sad pokazan je veliki interes da ga se u najmanju ruku animira za tu emisiju, jer je podatan materijal. To bi bilo sjajno, ali molim vas dva, tri detalja o ovoj priči, ne mogu odoljeti. Dakle, to je polarni Medo Artur koji živi svoj lagano depresivni život gore na sjevernom polu na svom ledenjaku. Jedan dan, vraćajući se onako bezvoljan tijekom duge polarne noći koja već traje koliko dugo, vraćajući se dakle doma, prođe pokraj iglua i proviri kroz prozor i na televiziji ugleda jedno prekrasno stvorenje, jednu rasnu crnku. To je bila lička mrka medvjedica Milka. On je sve napravio da dođe do nje, to neću otkrivati normalno takve detalje. Naravno. Čovjek se namučio dok je došao do Like, ali se isplatilo. Čovjek Medo, jel? Je li to možda i neka poruka muškarcima, odnosno čitateljima, da nikada ne odustanu od one namjere da osvoje svoje bolje polovice? Tako je. Ništa vam ne smije biti teško da osvojite vašu rasnu crnku. Ma kakve boje bila, to ste dobro rekli. Kada ste na početku spomenuli vašu kćer koja je zapravo nezasitno uživala u vašim pričama, ona sad ima nešto više godina, sada može i sama sebi čitati, ali piše li što god i ona? Piše i vrlo je uspješna i na Lidranu i na nekim drugim literarnim natječajima, ali moram spomenuti jednu zanimljivost u vezi s njom, sa mnom i s mojim pisanjem. Mi smo osmislili, pa mogu reći stopno kao performans, to je na rubu igrokaza, kojim promoviramo zabundane priče, a kojim ćemo i promovirati sve ostale, naime meni za koji dan izlaze i radosne priče. To su bajke i basne inspirirane radosno vješću Evanđeljem. Izvrsno. Dakle, evo sad smo bili u Šibeniku, idući ponedjeljak idemo u Koprivnicu, idemo u Samobor, možemo doći u Osijek, evo pozivamo se. Da pače, dobro ste došli. Hvala. Performans se zove Striček Priček i njegov Kriček. Dakle, ja sam taj Priček koji priče, piše i čita, pripovjeda, a Kriček je ona koja je krikala, kričala, tata joc. Kad dođemo u krajeve gdje djeca ne znaju tko je Striček, gdje misle da je to stric, onda se prilagodimo i kažemo, dobro, ja sam tetak pripovjetak i njegov zanovjetak. A kako budem stario, bit ću djed pripovjed i njegov pričojed. Na sve sam mislio. Dakle, apsolutno ste svaki detalj koji se može predvidjeti unaprijed predvidjeli kako bi i ovaj performans, ali i vaša spisateljska karijera potrajala što je moguće dulje, bez obzira na ove, da tako kažem, životne okolnosti i broj godina koji će iz trenutka u trenutak, da tako kažem, rasti, ali vi ćete u svakom slučaju to prilagođavati i to će živjeti na radost svih onih koji to budu slušali. Ja se nadam da će i osječka publika imati prilike čuti to, ako ne do sada uživo, onda da se to uskoro promijeni, a uvijek ste dobrodošli u program Osječke televizije.
Evo, ja se tome nadam i radujem se tome zaista od srca. Hvala vam najljepša, kolega Baran. Čujemo se prvom sljedećom zgodom i čekamo vas ovdje u studiju. Hvala i vama što ste mi omogućili da prozborim koju o svojim djelcima. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Poštovane gledateljice i gledatelji, bio je to Tomislav Baran, autor knjige za djecu Zabundane priče. Čuli ste, za nekoliko dana izlaze one radosne, prema tome potražite ih na polici omiljene knjižnice i uživajte u ovim pričama. Mi smo zapravo, kako bi rekao zamjenik gradonačelnika Vladimir Hama, to mi se svidjelo, zaplanirali da ćete doznati u ovoj emisiji i kakav će to biti novogodišnji program dočeka nove godine na otvorenom u Osječkoj tvrđi. Trebao je s nama biti, sve je bilo dogovoreno, da dođe Ivan Kristijan Majić. On se nije pojavio iz, moram priznati, samo njemu znanih razloga, no što je tu je, program je uživo pa se valja prilagoditi. Stoga ja ću vam reći da najluđu noć u godini, ako ju odlučite provesti u Osječkoj tvrđi, to ćete činiti uz glazbenu potporu Red Roosterca i skupine Pavel. Prema tome, organizirajte se tako da kročite i u tvrđu 31. prosinca. Ne možete vi zapravo ostati zakinuti bez obzira kako to izgledalo nekome drugom, jer mi smo tu koji ćemo uvijek doznavati najnovije, najpouzdanije i najkvalitetnije informacije za vas. Nove slijede kada je TV Koktel u pitanju već za tjedan dana u isto vrijeme. Doviđenja.